potpisao dva sporazuma. One su danas na vladi, ali isto tako sporazum između grada Zagreba i vlade je upućen u gradsku skupštinu. Znači, drago mi je da nakon dugog vremena vrlo intenzivnih razgovora između grada Zagreba, vlade i Zagrebačke nadbiskupije smo uspjeli postići dogovor. Dogovor koji će riješiti imovinsko-pravni spor koji traje čak 26 godina vezano za maksimirsko zemljište. Znači, od 97. godine traje taj je pokrenut povrat, spor za povrat imovine od strane Zagrebačke nadbiskupije i od tada se nije moglo raspolagati maksimirskim zemljištem. Nakon, kaže, 26 godina, to će se, vjerujem, sada okončati. Sporazum je poslan u gradsku skupštinu, vjerujem da će ga ona usvojiti sljedeći tjedan. Danas vjerujem da će na vladi biti usvojena ova druga dva sporazuma i vjerujem da će oba dva sporazuma biti potpisana između grada Zagreba, Zagrebačke nadbiskupije i vlade RH već do kraja ove godine. To omogućuje konačno, kažem, da se razriješi ono što sam najavljivao, znači da se razriješi imovinsko-pravni sporovi za zemljište Maksimira i to onda omogućuje da idemo dalje sa gradnjom novog maksimirskog stadiona. To sljedeći koraci su uskoro završava javna nabava za studiju izvodljivosti koja će na maksimirskom zemljištu reći koji se sve dodatni sadržaji mogu graditi kao što su hotel, javna garaža, trgovačko-poslovni centar, kako bi uz te dodatne sadržaje privatni investitor mogao izgraditi bez sudjelovanja novca iz gradskog proračuna novi maksimirski stadion, dobiti onda pravo građenja ili koncesiju na zemljište od 30 do 50 godina i to je upravo ono što smo i obećali u našem izbornom programu. Znači, to sad, ti koraci mogu ići dalje i kao što znate, ono što je ključno i što će krenuti sljedeće godine je gradnja, to jest dogradnja i proširenje kapaciteta stadiona u Kranjčevićevoj ulici, jer se on mora izgraditi kako bi se mogao srušiti maksimirski stari stadion i na istom mjestu izgraditi novi.